Predsjednici Gradskog odbora Saveza nezavisnih socijaldemokrata Banja Luka Vlado Đajić i Skupštine grada Ljubo Ninković poručili su da će učiniti sve da na lokaciji poznatog parka Kupusište bude izgrađen vrtić uz podršku predsjednika Republike Milorada Dodika. Predsjednik Gradskog odbora Saveza nezavisnih socijaldemokrata Vlado Đajić zahvalio je predsjedniku Dodiku za podršku u izgradnji vrtića na ovoj lokaciji, istakavši da je ponosan na sve Banja Lučane koji se protive izgradnji zgrade od 11 spratova. Čestitam građanima Banja Luke što su se pobunili i spriječili Draška Stanivukovića da ovdje u parku napravi zgradu od 11 spratova i on je to i potpisao ovdje. Istovremeno želim da se zahvalim predsjedniku Dodiku što je na našu molbu odlučio da ovdje napravi najljepši vrtić u Banja Luci i pokloni ga mladim Banja Lučanima. Istovremeno pozivam Banja Lučane da ne dozvolimo da Draško Stanivuković u preostalom dijelu parka napravi neke betonske ploče sa nekim slovima. U parkovima moraju biti prirodni materijali, trava, cvijeće, drvo i pijesak. Kandidat Saveza nezavisnih socijaldemokrata za gradonačelnika Banja Luke Nikola Šobot istakao je da kao roditelj podržava inicijativu za izgradnju novih vrtića kao i očuvanje preostalih i rijetkih zelenih površina u gradu na Vrbasu. Ja sam prije svega ovdje kao građanin Banja Luke i roditelj djeteta koji ide u vrtić i ovdje sam da podržim inicijativu za izgradnju vrtića i zahvaljujem se predsjedniku Dodiku na tome što je pokrenuo inicijativu upravo da napravimo barem jedan novi vrtić u Banja Luci, jer svi smo svjesni koliki je to problem. Također, pored vrtića, tu sam i da podržim očuvanje preostalih rijetkih zelenih površina i mislim da građani Banja Luke su jasno rekli da žele sačuvati upravo onaj zeleni aspekt Banja Luke u smislu zelenih površina i zdravog odrastanja naše djece, jer očigledno ćemo se morati boriti za svaku zelenu površinu u gradu Banja Luka. Predsjednik Skupštine grada Banja Luka Ljubo Ninković rekao je da gradskoj upravi i određenim pripadnicima krupnog kapitala neće biti dopuštene malverzacije na gradskom zemljištu, pogotovo u parkovima.